Bog svima, ja sam Nikola Stolnik, osnivač Good Game Globala i došao sam u muzej povijesti video igara odabrati svojih 5 najdražih igara. Pa jako je teško u startu odabrati jednu policu jer te malo obuzme nostalgija i oči krenu lutati na sve strane, ali mislim da je izlog sa Nintendo 64 konzolom i igrama bio neko najviše vezan uz tu nostalgiju jer je to bila naša onako obiteljska konzola. Ovako, ja sam tu odabrao malo više od 5 igara jer su neko tematski povezane pa to smatram jednom kategorijom, jednim ulaskom. I tu nisu sve moje najdraže, ali sam htio naći neke koje su možda atipične. Recimo Divine Divinity. To je igra Larian Studiosa, mislim da je to bila njihova prva igra. Oni su sad izbacili novi Baldur's Gate koji sam odigrao 100 sati unutar jednog tjedna i završio i bila je fenomenalna. Divine Divinity je igra koju se jasno sjećam jer sam tu dobio prijetnju razbijanjem računala jer se nisam bavio školom nego sam ganjao leveling svog karaktera u igri. I za to vrijeme je bila predivna grafika, trebalo mi jedno par mjeseci da uopće skužim šta se dešava u igri jer sam je naravno dobio piratiziranu, ali to je jedna od igara koje su mi apsolutno obilježile djetinjstvo i bile su dio moje velike ljubavi za RPG-evima. Kad sam već kod RPG-eva, Icewind Dale i Icewind Dale 2, pogotovo dvojka, se igrala praktički na dnevnoj bazi i to svake zime, jer naravno ovo je igra sa zimskom tematikom. Moram priznati da ju nikad nisam dovršio, uvijek sam došao negdje do pred kraj i iz nekog magičnog razloga bi ili počela škola ili nešto drugo se desilo, tako da bi ju stavio po strani. Ovo ćemo ostaviti za kraj. Planescape Torment, mnogi su ga čitali Planetscape ili Planet Escape, ne znam zašto. Radi se o mrtvacu koji se oživio i sada pokušava skužiti što se desilo jer nema sjećanja. I pored njega se probudi jedna humoristična leteća lubanja. Jedna od najčudnijih igara koje sam igrao, jedna od igara koje su prozvane legendarnima zato što su imale, koliko se sjećam, dosta loš release, ali su sa vremenom postale kultne. Zanimljivo je da je ovu igru napravio Black Isle Studios, izdao Interplay, proizvođač i izdavači moje najdraže igre ikada. A ta igra je naravno Fallout 2, franšiza koja je dobila napokon priliku na Netflixu pokazati što to u stvari jest, ili je na Netflixu njihov serijal. Fallout 2 mi je najdraža igra ikada iz razloga što me pogodila u vrlo magično doba koje je osnovna škola, to je kraj osnovne škole, gdje mi je kolega u razredu pokazao to nešto što on igra, gdje putuje po cijelom svijetu, ima svoj auto, puca po mutantima i zombima koji njemu isto tako uzvraćaju paljbu. I onda sam ja odlučio par mjeseci kasnije probati tu igru. To je bilo u istom periodu kada se moja obitelj selila u Zagreb, mi smo inače iz Zeline, i onda sam proveo dosta ljetnih noći u praznome namještenom stanu, u mraku, igrajući na računalu od oca Fallout 2, koji me apsolutno zaintrigirao i uveo u taj svijet. Prošao sam jedno 6-7 puta sigurno i na prvom playthroughu došao sam do kraja, do glavnog bossa, otišao na WC, brat mi je sjeo za računalo, ubio ga, ja sam se vratio i vidio sam one rolling kredice i bio sam, ajmo reći da sam bio razočaran. Iduća igra u ovom vrlo čudnom serijalu je MDK, to jest MDK 2, Murder, Death, Kill. Imali su nekoliko naziva za isti proizvod. Bila je vrlo čudna igra za svoje vrijeme jer je bila u potpunosti 3D. I u stvari nisi morao ništa drugo raditi nego samo ubijati neprijatelje, za kojih se u stvari više ni ne sjećam zašto smo ih jadne ubijali. Ja se sjećam ogromnog predivnog padobrana s kojim si glajdao kroz svijet, što je u stvari bilo dosta neobično. I oružje je bilo tvoja ruka, koliko se sjećam, se pretvarala u naoružanje. I ovo je bilo u stvari prvi put da vidim ovu igru nakon malo 20 godina i zato sam je morao odabrati. Idući legendarni naslov koji me obilježio za FPS-ove je naravno Duke Nukem, Đuka, nuklearac, kako su ga zvali u Hakeru, gdje su svi naši stariji kolege, tipa Ante koji je bio na videu nekoliko sezona prije, pisali su za taj časopis i to smo svi kupovali, nakon bi otvorili plastiku, otvorili svježi tisak i pomirišali tintu. Tako smo se mi mlađi drogirali u tim vremenima.
I onda je u jednom trenutku došao Duke Nukem 3D. Njemu su prethodila, ja mislim, 2D naslova, side-scrollera. I ovo je bio treći u nizu. Igrali smo ga u igraonici Pentium u Zelini. Igrao se uglavnom Stadium i LA Rumble. A ono što je zanimljivo za Pentium je da su ti vlasnici postali u stvari vlasnici i osnivači Micronisa. Tako da, eto, igrajte igrice, možda ćete biti bogati jednog dana. Duke Nukem je označio moje djetinjstvo jer je tu bilo puno tučnjava oko toga ko vara, ko ne vara itd. Ali apsolutno predivna igra koja zaslužuje svoje mjesto u povijesti videoigara. A od ostalih naslova koji sam vidio u samom muzeju koji su mene obilježili su recimo Diablo i Diablo 2 gdje sam prvi pravi telefonski račun od preko 1000 kuna morao sam otplatiti na ljetnim radovima. Osim toga, Heroes of Might and Magic 3 ili Armageddon's Blade je igra koju igram i dan danas. To je vrlo onako comforting igra gdje mogu staviti noge na stol, jednom rukom klikat po mišu i jednostavno prelaziti mape i istraživati što su ljudi napravili. Čak postoji jako dobra edicija nova sa novim nacijama, rasama kako da ih se nazovu, tako da jako volim Heroes of Might and Magic. Isto tako Starcraft 1 i Starcraft 2 su se peglali nenormalno u igraonicama od monitora koji je bio nije bio u Frankopanskoj nego tamo nekako Varšavske, do ostalih po gradu. Starcraft je bio staple ranih 2000-ih. Counter-Strike naravno, u Call of Duty u 1 i 2 smo imali klanove, zvali su se JC, klan, JC, onda kad bi nas neko pitao, ja se ne znam hoćete vi to blipati ili ne, mi smo rekli da to znači jebene curke i onda smo se borili protiv Slovenaca, Srba na clan base-u i to je bilo ekstremno zabavno. To nas je dovelo naravno do CSGO-a i ostalih naslova, gdje ne smijemo zabraviti niti na strategije kao što su Command & Conquer, Red Alert, Tiberian Sun. To su igre sa vrlo campy cinematic dijelovima koji su toliko ironično smiješni da ih ne možeš zaboraviti. Jednostavno ostanu u zeitgeistu tih video igara. Od konzola najdraža mi je bio naravno Nintendo 64, jer to je bila naša home konzola, kako sam rekao. Prva igra koju sam igrao na njoj je bila Star Fox 64. Prva igra sa 3D poligonima koja je izgledala svemirski, iako to sad izgleda kao trokutići i piramidice. Nama je to bilo mind-blowing. Naravno Mario 64. Kad smo kod Marija, Super Mario World 2, mislim da je bio na SNES-u, je bio proizvod za Japan, koji su onda oni prenamijenili za Europu. I bio je vrlo trippy u svojoj nekoj egzekuciji, zato mi je bio najdraži od svih Marija, jer je bio potpuno drugačiji, jako čudan. I osim toga, naravno, sve ostalo što se tu može naći, ja ne mogu prestati pričati o video igrama kao što vidite. Možda ću vas jednom provesti na live streamu kroz sve i onda dosuđivati desetke ljudi koji će to gledati live stream. A za sada bih samo htio zahvaliti Muzej povijesti video igara što su me pozvali i što su mi omogućili da ovako lijepo proživim djetinjstvo još jednom. A kiss to build a dream on. When I'm alone with my fancies, Ok, dobro. Gledam ovdje nigdje ga nema na kuti, mislim da sam poludio. Dobro, onda ovo možemo ostaviti. Uglavnom, proizvođači vrlo čudne igre su napravili najbolju igru.